Gotovo dva desetljeća nakon prve operacije kralježnice, Petar se sprema za drugu. Zdravstvene poteškoće su sve veće. Stopalo već otkazalo. Jedno vrijeme nisam mogao ni voziti, ni na dvije štake sa hoda, sad opet sa jednom štakom pomagalo, se pomažem tako. Petar je uz konzultaciju s liječnikom pristao na operaciju s pomoć robotskog uređaja. Zapravo je zadovoljan što je dobio priliku u liječenju iskusiti nova medicinska dostignuća. Novu tehnologiju, priča mi doktor Livaja da je to sad najsuvremenija metoda koja će se primijeniti na meni. Tako. Nije vas strah? Ne. Posebnu nadu ovom pacijentu iz Poslušja daju podaci koji govore u prilog novih tehnologija. Uređaj LUPX znatno olakšava operativne procedure, smanjuje zračenje i poboljšava učinkovitost, što raduje i pacijente i liječnike. S ovim uređajem značajno smanjujemo neku mogućnost greške. Preko 99% vam je precizno postavljanje raznih implantata koji prolaze kroz kralježnicu u jako malom prostoru, kroz određen dio kosti, na način da se moraju izvesti sve bitne strukture, pogotovo veliki živci i sama moždina. I naravno njima je drago što je mogućnost komplikacije greške u tom dijelu značajno smanjena. Sveučilišna bolnica u Mostaru, prva u regiji, počela izvoditi zahvate u neurokirurgiji potpomognute takvim aparatom za stalno snimanje i precizno navođenje. Investicija, kad je u pitanju sam uređaj LUPX, vrijedna je 1.100.000 eura. Napretkom tehnologije napreduje medicina, a robotika je sve prisutnija u svakodnevnoj praksi. U zemljama regije roboti se već koriste u hirurškim zahvatima, uglavnom u većim centrima. Iako se općenito najprije počelo s abdominalnom i kardiokirurgijom, neurokirurzi očekuju kako će primjena robotike u njihovoj oblasti biti najšira. Primjerice, roboti mogu pojednostaviti najteže operacije mozga. Morate pronaći nešto što je veličine glave šibice, a da pri tome morate do njega doći kroz potpuno zdrava tkiva. Da što manje oštetite pacijenta, predviđa se da će zapravo robotička tehnologija svakako povećati faktor preciznosti, faktor sigurnosti u odnosu na ono što kirurg danas može napraviti sam sa artizmom i svojim rukama, i zbog toga je za nas primjena robotike upravo strateški iskorak. Za razliku od ranijih strahovanja, tehnologija u medicini ne mijenja stručnjaka, već im pomaže. Olakšava rad u operacijskoj sali, ubrzava operativni zahvat i čini ga sigurnijim. Skraćuju se time i vrijeme i liste čekanja, koje općenito opterećuju zdravstvo i pacijente. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.